Boris Živković. Rubil. Marijan Buljat. Buljat, evo prilike iz volea, tamo Tičinović, ali još jednom brani Josip Škorić. Lijepa akcija Hajduka. Evo Tičinović u zadnje vrijeme u skoku najviše prijeti Zagrebovoj momčadi, ali Škorić pokazuje zaista da je odličan vratar, šteta je za njegovu karijeru da je dugo bila u sjeni Stojkića, ali evo i on je dočekao svojih 5 minuta. Prije vratar Solina Marsonije, a u zadnje 4 sezone malo nastupa skupio je u Zagrebu samo kad bi se Dragan Stojkić ozlijedio. Parlov. I nema rješenja sada za Zagrebaše. Kabrić već to daje brzo za Srđana Andrića. Druga sezona u Hajduku nakon povratka iz Grčke. Imali sada nekog prostora udarac iz prve ovako uz dobar prijem. To je ono što očekujemo od Kalinića, ali nije to bilo precizno do kraja. Strani u sredini Grgić i dobro je našao to rješenje i sada pokušaj ubacivanja. Mogao je to biti i četvrti pogodak Zagreba. Ubacio se Igor Jugović, taj već spomenuti Zagrebov mladić koji je iznudio drugi korner za Zagrebovu momčad. Davor Vugrinec. Još 5 minuta do kraja, plus sudačka nadoknada. Još jednom se lopta odbila do Vugrinca, no vratio se i Tičinović. Oremuš. U sredini Kalinić. Kalinić traži loptu i to je prejako. Prejako za njega, samo za Škorića. Bježi lopta od Kalinića. Rubin. Buljat. Kartelo u korneru. Marijan Buljat. Povratne lopte i još jedan u nizu tih Hajdukovih udaraca iz daljine. Gabrić, ali ne ide, pa ne ide Splićanima. A i ono sve što ide u okvir gola zaustavlja Josip Škorić. Možda jedina slabija strana, ako tako ima kod Škorića, su ta ispucavanja. Vratarska ili ispucavanja tijekom igre koja su malo kraća, ne toliko jaka i tu Škorić još može napredovati. Inače, ostalo je sve zaista na najvišoj razini. Gabrić. Buljat. Odmah do Rubila. Kraj njega Pejić. Rubil. Pejić na lijevoj strani vezne linije, pa će sada Andrić pokušati skoko
Još je opasno tu i opet lopta u ruke Škoriću. Sada je pokušao Oremuš. Povećava se statistički broj Hajdukovih udaraca u drugom dijelu nakon ova tri pogotka primljena, ali to će sve ostati zabilježeno tek kao puka statistika, jer stvarnost je potpuno drugačija i crna za Hajduk koji je tri pogotka primio. Pičinović. Ajdeš se na stranu, dragi Gabrića. Gabrić, posliznuo se Grgić, krenuo je Škorić. Na kraju će biti još jedan korner. Kartelo tamo uspješan, u međuvremenu Splićani već izvode taj korner kratkom kombinacijom. Gabrić, Tičinović, evo prilike za novi udarac, nema opasnosti za Škorića. Gabrić, nema puno više čekanja, mora odmah dati loptu naprijed. 89-50 je već na semaforu, još samo sudačka nadoknada Ivana Bebeka dijeli Zagreb od velike, velike pobjede protiv momčadi Hajduka. Dvije minute će se igrati ovdje u Kranjčevićevo, još pokazuje upravo četvrti sudac Jurica Mihanj. I još jedan u nizu žutih kartona, sada je zaradio Ivan Parlov. Ušli smo eto već u sudačku nadoknadu, teško se ovdje može promijeniti nešto u rezultatskom smislu, u smislu pobjede. Dakle, Zagrebaši će sada na ljestvici preskočiti Hajduka, imaće 6 bodova, dok Splićani ostaju na 4. I evo još kontre, sada 3-3, opet opasnost tamo, ubacio Ivanković, krenuo Subašić, vrata su prazna, ali lopta se odbija do Borisa Živkovića. Ulazimo u posljednju minutu, još 50 sekundi do kraja. Tičinović, odmah spoko daje naprijed, tamo su Oremuš i Kalinić. Kalinić na trenutak uspijeva dobiti taj dvoboj. Mikulić, Živković. Lopta na Kalinića, opet nije došlo do njega. Parlov. I sada Zagrebaši smireno spuštaju to na zemlju, čekaju ove posljednje sekunde prije velikog slavlja. I još i prekršaj za domaću momčad. I sada je apsolutno sve jasno ovdje. Zagreb, Hajduk 3-0, još će se izvesti možda ovaj slobodan udarac ako bude vremena. Gledatelji već polako se podižu sa svojih sjedala. Sve je jasno, malo je tko očekivao ovako uvjerljivu pobjedu Zagreba, ali Zagreb je bio konkretniji večeras. Zagreb je realizirao sve svoje prilike, čekao je prilike iz brzih kontri i sve to riješio. U prvom dijelu Vugrinec 1-0 iz 11 terca, a u drugom poluvremenu su pogodcima se priključili Davor Piškor i Ivan Parlov. Dakle, Zagreb u svom prvom domaćinstvu na Maksimirskom stadionu dolazi do pobjede 3-0. Hajdukovci još uvijek ne mogu vjerovati što im se dogodilo ovdje u Maksimiru, ali očito je Maksimir za njih nesretan stadion. Ovdje nisu pobjedili od 2003. a tradicija se nastavlja ne samo protiv Dinama, nego i protiv Zagreba. Eto, cijeni gledatelji, 3-0. Lijepa utakmica večeras sa 3 gola, puno prilika na obje strane.
Pogledat ćemo i statistiku za kraj. 27 udaraca, od toga 11 u okvir gola. Imali smo što vidjeti. U oči upada 9-2 omjer u kornerima, 53% omjera lopte Hajduka, ali Zagreb je opet bio konkretniji, a Hajduku realizacija predstavlja i dalje najveći problem. Ostanite s nama, sportski maraton nastavlja se na drugom programu Hrvatske televizije. Pogledat ćemo i kompletne rezultate. Croatia Sesvete Dinamo 0-1 jučer, Inter Rijeka 2-2, Cibalija Šibenik 2-0, Zadar Osijek 2-2, Varteks Slaven Belupo 2-3 i Zagreb Hajduk 3-0. Nakon ove utakmice slijedi naš redovni pekinški dnevnik i nakon toga opet emisija HNL u kojoj ćete vidjeti izvješća i golove sa svih utakmica trećeg kola. Toliko iz Maksimira za večeras. Zagreb Hajduk 3-0. Doviđenja. Pa kad se svoj gospodi daje,